baš ovdje, u Crnoj Gori, pronašli smo jaje rijetke ptice dugoplugašice. Poslednji put je viđena čak 86. U Tanzaniji ova ptica nosi jaja samo jedan put u svom životnom ciklusu. Pogledajte s kojom pažnjom je svila svoje gnijezdo. Ako su naša računanja tačna, danas ćemo biti svjedoci velelepnog čina rađanja ptića ptice dugoplugašice, posljednjeg na svijetu.